Pa ne znam da li se prije nešto to pripremalo. Naravno da se u kuloarima priča da bi Zvone htio doći, ali nikad nije htio doći dok su uvijek bili. Uvijek je neki razlog bio. Uvijek su neki razlog, tako je, bili. E sad, znamo da je bio je veliki igrač. Bio je u velikom klubu kao Milano, desna ruka, ili uz Maldinija koji je odlučivo. Kad je otamo mogao otići, da se ne lažemo, od 10 ljudi 9 bi vjerojatno šutilo tamo i uzimalo šta ga slijeduje i klimalo glavom. Koji u UEFA? Očito je Zvone vertikala, Dinamovac je, zaljubljen je u Dinamo i vjerojatno vi znate bolje nego ja da li on živi u Milanu ili u Zagrebu. Nebitno. Nebitno. Živi za Dinamo. Živi za Dinamo. Prednosti sjajne, uvijek svi imamo malo nedostataka. Slažeš se ti, sad ili nikad? Sad ili nikad, sad ili nikad, tako je. Sad čitam ja po novinama, ozbiljne novine pišu da je bio na razgovoru ili da će biti ili ne znam šta. I sad kad vidite ko je jednom u nogometu na tim funkcijama, ne može bez toga. I Zvone je takav, vjerovatno da u ovoj situaciji vidi da Dinamo vjerovatno ide malo prema dole. Vjerovatno su se očistili neki repovi što su se trebali očistiti, što nije dalo prije put njegov da dođe u Dinamo. Sad, ako mu je neko amenovo da je to, ja vjerujem da bi on to mogao preuzeti i to u ovom situaciji bi bilo možda čak najbolje za Dinamo i za u buduće hrvatski nogomet.